Sa suzama i bolom napuštali su ratne jeseni 1991. svoja ognjišta protjerani Hrvati iz zapadnoslavonskih sela. Neprijateljska granatiranja iz dana u dan bila su sve žešća, dani u izbjeglištvu sve duži, ali nada u povratak nikad ih nije napuštala. Neprijatelj je te jeseni onemogućio i promet autocestom koja je povezivala istočni i središnji dio Hrvatske i prijetio iz okupiranih Okučana. Mjesecima je Hrvatska pokušavala brojnim pregovorima naći rješenje i postići mir na ovom području, no neprijatelj se oglušio na svaki poziv. Oslobađanje vojnim putem bilo je sve izvjesnije. Hrvatske vojne snage iz dana u dan bile su sve bolje organizirane, sve opremljenije, obučenije i spremnije okončati ovu bezizlaznu situaciju. Incidenti su kulminirali krajem travnja 1995. terorističkim napadima na vozila koja su krenula autocestom i otmicama Hrvata. Hrvatska vlast više nije imala izbora. Svanulo je prvosvibanjsko jutro 1995. Hrvatske vojne i redarstvene snage krenule su munjevitom akcijom u oslobađanje dotad okupiranih područja zapadne Slavonije. Operacija je započela u ranim jutarnjim satima napadom hrvatskih snaga na južni i središnji dio zapadnoslavonskog okupiranog teritorija iz pravca Novske i Nove Gradiške. Krajnji cilj bio je ulazak u Okučane, središte neprijateljske pobune i terorističkih napada na zapadnoslavonskom području. Na glavnim pravcima napada bile su 81. gardijska bojna, 5. gardijska brigada te dijelovi 1. i 3. gardijske brigade, a u potpori pričuvne i domobranske postrojbe potpomognute protuoklopno-topničko-raketnim postrojbama, Hrvatskim ratnim zrakoplovstvom i postrojbama specijalne policije. U manje od 32 sata hrvatske snage, koje su brojile oko 7200 vojnika i policajaca, oslobodile su 500 četvornih kilometara do tada okupiranog zapadnoslavonskog teritorija, te je uspostavljen nadzor nad autocestom Zagreb-Lipovac i željezničkom prugom prema istočnoj Slavoniji. Nakon gotovo 4 godine okupacije, oslobođeni su Okučani. U operaciji su prvi puta korišteni i masovniji udari hrvatskog zrakoplovstva, a tenkovi dopremljeni željeznicom ulazili su izravno u borbu, čime je postignuto dodatno taktičko iznenađenje neprijatelja. No zločinački odgovor, kao izraz nemoći i poraza, nadmašio je još jednom razum. Rakete s kazetnim punjenjem po nalogu kninskog vođe pobunjenih terorista zasipaju hrvatske gradove. Ubojiti projektili pogađaju samo središte Zagreba, odnoseći na desetke civilnih žrtava. Dalekometnim topništvom granatiraju se Karlovac, Sisak, Novska, Kutina. Bili su to tek posljednji suludi potezi gubitnika, čiji se kraj sve brže primicao. Bljesak je bio posljednje upozorenje i posljednji poziv na mirno rješavanje situacije. Nije bio prihvaćen. Hrvatska je pokazala da ima silu koja je sposobna sama osloboditi svoje okupirane krajeve. Samo 3 mjeseca kasnije u to više nitko nije imao razloga sumnjati. Bio je to munjeviti bljesak pred veličanstvenu oluju koja je slijedila.